Na početku sastanka dužnosnici su razgovarali o provedbi zaključaka s prethodne koordinacije uz aktualna pitanja lokalne i županijske razine. Ovakvi sastanci održavaju se s ciljem kvalitetnije komunikacije i rasprave o ključnim interesima i problemima lokalnih samouprava kako bi se što učinkovitije riješili. Gdje se razgovara uvijek i o aktualnostima političkoj situaciji, funkcioniranju institucija na razini države, federacije, Republike Srpske, županija i svih naših lokalnih zajednica, gdje pokušavamo i dotaknuti političke teme, ali ne samo političke, nego i gospodarske, socijalne, demografske, energetske, okolišne i sve one druge teme koje se izravno tiču građana svih ovih lokalnih zajednica, a naravno i politički cijelog hrvatskog naroda. Dosta u zadnje vrijeme pričamo o razvoju prometne infrastrukture, to su uvijek projekti koji su financijski zahtjevni, tako da zahtijevaju pomoć s viših razina vlasti i tu onda hrvatska politika mora u jednoj sinergiji donositi zaključke i provoditi to u svim institucijama. Domaćin 16. po redu koordinacije bila je načelnica općine Odžak Nada Čulap. Ovdje su između načelnika, osim načelnika, bili predsjednici triju županijskih vlada i isto tako bili su federalni ministri, tako da smo razgovarali i svi oni problemi koji su ovdje u lokalnim zajednicama, ovdje na mnogo lakši i mnogo brži način možemo riješiti nego kad se dopisujemo i zovemo telefonima, tako da je dosta pitanja ovdje riješeno direktno razgovorom i dogovorom kako to riješiti u nekom budućem vremenu. Idući koordinacijski sastanak održat će se u rujnu u Novom Travniku.